Cijenjeni gledalci TV Nove, ovu emisiju, ja se nadam, posljednju iz serije posvećene Baloti i Raklju u ovoj godini, naravno, najavljujem iz Balotine spomen sobe u sveučilišnoj knjižnici u Puli, ovdje na drugome katu, i to s jednim simpatičnim povodom. Naime, ovoga utorka, kad je u Puli boravio Ante Tone Mirković, Balotin jedini živi sin, prilikom sahrane najstarijeg Balotinog unuka Marka Mirkovića Mikija, donio je još dva detalja iz Balotine ostavštine vezana najintimnije uz njegove preokupacije. Evo ovdje, tu držim u ruci, to je tabakera predratna, negdje 39. 40. godine, na kome je gore grb državnog monopola, a ovdje, kao što se vidi, piše lijepo latinicom i ćirilicom ova marka cigara Perla di Cuba. To je Balota pušio, Mirković, jeli, povremeno ovako, onako od gušta, kao što se cigara puši, normalno imao i rezač cigare, tako dalje. I Tone je poklonio ovu tabakeru ovdje, ovoj spomen sobi, i ona od utorka ovdje obitava zajedno s ovim knjigama i ostalim detaljima. A i ona poznata krletka koju smo za snimanja jedne od prošlih emisija pronašli u ovome stolu koji je do tada bio zaključan, ima svoga stanovnika. U utorak, naime, iz Zagreba je stigao i ovaj preparirani takozvani bakreni kanarinac, koga je negdje tamo prije 60. godina Mirković Balota uspio dobiti križanjem, i to mukotrpnim križanjem. I u to vrijeme on je odjednom u svom stanu u današnjoj Grškovićevoj 40. u Zagrebu imao čak 147 ptica, kanarinaca, grdelina, verduna, štiglića na primjer. I to je bila njegova preokupacija, on se tu opuštao kao da se vratio u djetinjstvo u Rakalju. Za svaku pticu, zapravo o svakoj ptici koju je križao, on je vodio posebni dnevnik s ciljem da se utvrdi, da dođe do zaključka kako postići najbolji pjev i boju koja je njega zanimala. Dakle, taj preparirani kanarinac od ovoga tjedna, a ovdje je stigao 4. studenog, sada upotpunjava ovu intimu njegove radne sobe, koja je ovdje sada postala spomen soba. Odnedavno ovdje sjedi i radi gospođa Tea Grujić, koja se i prije povratka u ovu sveučilišnu knjižnicu zdušno bavila Balotom i njegovim dijelom, a sada još i više, jer je ove knjige zanimaju. Sređuje definitivno ovaj katalog, popisuje knjige, provjerava je li sve točno navedeno, ali što je najbitnije, otvorila je ovu spomen sobu mladima, učenicima, koji sada vrlo često navraćaju. Učenici su jako sretni što mogu uživo vidjeti nešto što je pripadalo jednoj poznatoj osobi o kojoj oni samo uče u školi. Jako ih zanimaju fotografije iz njegovog djetinjstva, vole kad im zvadim knjigu pa kad vide potpis Mije Mirkovića, vole vidjeti njegove zabilješke, onda im to djeluje jako nestvarno kad vide nekakvu godinu, kad oni se, ne samo da se oni nisu rodili, nego još ni njihovi roditelji. Evo, ovo je jedna knjiga koja je bila udžbenik političke ekonomije u vrijeme kada je Mijo Mirković studirao. Ovdje se vidi njegov potpis i datum kada je knjiga kupljena. U Jeni izašla. Nakon toga, evo, možemo pratiti točno kada je on što učio, njegova podcrtavanja plavo i crveno, to su one bojice koje su se tada koristile, s jedne strane plave, s jedne crvene. I vidite kako je to vrlo živo. Imaju ostale bilješke. Da, bilješke su sa strane, malo na njemačkom, malo na hrvatskom, gdje je Mijo Mirković pisao svoje primjedbe, svoja neka zapažanja. Znači, uvijek je to bila neka konstruktivna misao, znači nije doslovno prepričavao tekst, nego je baš on kritički se osvrtao na mišljenje koje je ovdje našao. Evo ga, vidite. To su sve njegove bilješke. Neki su tekstovi označeni i datumom. Evo, recimo, 7.6.1922. u Berlinu je učio ovaj odlomak. Eto.
Evo, Mijo Mirković znači nije čitao samo ekonomsku literaturu, njegova je knjižnica bogata i beletristikom, vrijednima dijela klasičnih književnosti. Tako evo, imamo recimo jednu knjigu iz 1935. Kupljenje u Rimu, u kolovozu. Mijo Mirković je znači bio tada u Rimu. Onda uvijek su zapanjeni što mogu sjediti na stolici na kojoj je sjedio Mijo Mirković. Zanimaju ih predmeti koji su izloženi na stolu, a oni nisu nikad vidjeli recimo bugačicu. Oni ne znaju čemu to služe. Onda ih zanima zašto u ovoj sobi postoji kavez za ptičice i onda im i to moram objasniti, da je Mijo Mirković uzgajao kanarince i ptice pjevice. I uglavnom imaju jako, jako puno pitanja i sve ih to vrlo zanima i vidim da ih to onda motivira na daljnje čitanje poezije ili proze ili bilo čega što je u vezi s Mijom Mirkovićem, Mate Palotom. Osim učenika, ova soba je dostupna, otvorena stalno i za druge znanje? Naravno, svima je dostupna. Mi svima nudimo mogućnost da ovdje sjede, da rade za stolom Mije Mirkovića. Jako se veselim svakom pitanju. Svi mogu pogledati bilo koju knjigu koja je ovdje u sobi. Isto tako postoji popis naravno tih knjiga, ljudi mogu pretraživati i nadam se da će doprinijeti da dalje što više istražimo podataka ne samo ove knjižnice nego općenito o životu i radu Mije Mirkovića. Eto, ako je njegova rodna kuća u kojoj je spomen muzej u Raklju najčešće zatvorena i nedostupna, barem je ovdje njegova spomen soba koja se vratila poslije nepunih 15 godina na staro mjesto širom otvorena. Svakako, otvorena je cijeli dan, koliko god je otvorena i knjižnica, ja sam ovdje i s veseljem i radošću očekujem sve koji se zanimaju za Matu Balotu. Vikenda. Organizirani su ovi zamjenski, novo ustanovljeni susreti na Dragom kamenu u organizaciji Čakavskog sabora, koji su krenuli u četvrtak na večer u Raklju, pjesničkom večeri i dodjelom nagrada koja nosi ime Mate Balote. Danas je petak, bio je skup, znanstveni skup u Privrednoj komori, a nastavlja se i sutra na sveučilištu ovdje u Puli. Dosta je bilo ljudi, referenata, nažalost, publike, slušatelja neuporedivo manje. Postavlja se pitanje kako je moguće da ove teme vezane za Miju Mirkovića, Matu Balotu, ne zanimaju sveučilištarce, njihove profesore, privrednike i uopće kulturni milje grada Pule, u koji se ubraja naravno i profesori hrvatskog jezika, ekonomije na ovdašnjim školama. S druge pak strane, kad je Mirković predavao u Zagrebu ili bilo gdje drugdje, mjesta nije bilo dovoljno, sjedilo se na podu i na stepeništu. U vrijeme susreta, kakvi su funkcionirali kod nas do 2000. godine, također je posjećenost bila dobra. Nešto se očito dešava. S druge pak strane, ove naše emisije, a iza nas je već 70 njih u dokumentarnoj seriji Puna je Pula, sigurno nadoknađuju neke od tih manjkavosti i propusta. Iz njih ljudi saznaju mnogo. To je praktički, moglo bi se reći, cijeli jedan studij, kolegi o Mirkoviću i njegovim djelima, o Raklju, zavičaju, regionalizmu i sličnim temama. Te emisije, naravno, ne gledaju samo Puljani. Zahvaljujući Max TV-u, kao što nam se ljudi javljaju, gledaju ih širom Hrvatske, a izgleda da je ta emisija sjela i članovima, dobro sjela, članovima Nacionalnog vijeća za elektronske medije, koji već nekoliko godina, otkako se emisija emitira, u ovoj kući TV Novi daju pristojne, značajne stimulacije i za ovu emisiju koja je tamo u tim njihovim odlukama poimence navedena. U večerašnjoj emisiji kojom zaključujem ovaj niz posvećen Raklju kojeg više nema, vidjet ćete jedan film, televizijski naravno, iz 1993. godine, koga je pripremio, snimio, organizirao Vladimir Fučijaš i u kome o Mirkoviću i njegovom stvaralaštvu govore tri osobe od autoriteta, mjerodavne što bi se reklo pučki, najprije akademik Petar Strčić, zatim profesor, doktor i pjesnik
Milorad Stojević i na kraju profesor doktor, jedno vrijeme i Mirkovićev kolega, zapravo student, Pavao Ravlić. Ono što ćete čuti i vidjeti u tome filmu praktički je sukus, platforma koju je neophodno znati da bi se počelo ozbiljnije baviti Mirkovićem i Balotom, naravno i njegovim dijelom. Velike sopele svire već miljare lit. Kroz za njegovore glasi naših starih od davne davnine. Kamo god se krenemo, oni gredu s nami. Glasi crlene zemlje i krasa, glasi domovine. Ovdje leži pokraj majke Mare i oca Tone Mijo Mirković, mate Balota, sveučilišni profesor rođen 28. rujna 1898. godine i umro 17. veljače 1963. godine. Putnik z Mežgrada i svojega sela, kjevajk piva kako naši stari, rodila loza grozda 2, težak, ribar, mornar, akademik i pjesnik. Rakljank je napisa 50 knjig, pokopan u zvuke dragih roženica. Na nadgrobnoj ploči tek je djelić bogatog životopisa Mije Mirkovića mate Balote, jer njegov životopis je vrlo dojmni filmski scenarij. Evo nas ispred rodne kuće Mije Mirkovića mate Balote. Ovdje je sada uređen jedan mali muzej. Doktore Strčiću, da krenemo s onim dijelom životopisa Mije Mirkovića, pa od samog početka, negdje od rođenja. On se je u ovom rakljanskom području Južne Istre rodio u jednoj hrvatskoj obitelji koja je karakteristično je dala je i u nekoliko generacija seoske hrvatske župane. Među njima bio je i otac Mije Mirkovića, Tone Ante Mirković, koji je bio iz siromašnijeg dijela ovdašnjeg žiteljstva. On je bio izuzetno inteligentan čovjek i načitan, tako da je i sam Mijo Mirković u znak pažnje prema svom pokojnom roditelju na groblju ovdje u Raklju na spomen ploči napisao da je prvi Rakljan kije prošti stotin knjig. Polazio je osnovnu školu, pučku školu ovdje u Raklju, upravo u organizaciji Družbe Svetog Čirila i Metoda. Drugčije naprosto ne bi bilo te škole ovdje, obzirom zbog tih odnosa talijansko-talijanskog gospodući sloj, koji je komandirao isto u to doba, nije dozvoljavao da se školski sistem proširi i na hrvatsku mladež. Nakon šestogodišnje škole, moramo to zapamtiti, da je u austrijskom dijelu Habsburške monarhije je osnovna škola trajala 6 godina, dok je u hrvatskom dijelu, dakle u ugarskom dijelu monarhije, trajalo 4 godine, da. Obavezno. Iza toga, kao natposvješno sposoban dečko, očito upućen je u klasičku gimnaziju u Pazinu.
U Pazinskoj gimnaziji je polazio Mirković do početka Prvog svjetskog rata. Ovdje je rado stjecao dodatna znanja, ali upravo u lipnju 14. godine, to je početak rata, morao je prekinuti školovanje i do daljnjega neko vrijeme je čak i fizički radio na brodovima i na razne druge načine da se održi i on obitelji. Nakon gimnazije dolazi do tih ratnih zbivanja u toku kojih je gotovo cijelo stanovništvo Južne Istre bilo evakuirano iz ovih krajeva. Poslano je uglavnom u Moravsku, gdje je, su živjeli pod vrlo teškim uvjetima. To se mora znati, o tom ima dosta dokumenata i objavljenih materijala. Pa je Mirković nastavio u Moravskoj gimnaziju. No, stjecajem okolnosti, rat je trajao, Austro-Ugarska je propadala, vojnika je trebalo za frontove. Mnogobrojne Mirković je mobiliziran. Onako kakav je on bio već po naravi i fizički snažan i kakav je bio otresit, on je svršio bio i u zatvor u neko vrijeme vojni. U međuvremenu je došao i u Pulu, gdje se je uključio u rad Hrvatskog lista, koji je izlazio u Krmpotićevoj tiskari u Puli, znači prethodno Laginjina štamparija i tako dalje. I tu datiraju po svemu sudeći i njegovi prvi publicistički radovi. Kažem po svemu sudeći jer je usvojeno, a i sam je bio uvjeren da je 1917. godine objavio prvi svoj tekst u Hrvatskom listu u Puli, ali je bio cenzuriran znatnim dijelom. Međutim, u razgovorima sa Mijom Mirkovićem ja sam konstatirao na nekih bilježaka i nekih odlomaka da je on i prije negdje objavljivao. No, on je u pojedinim razdobljima zarađivao znatne svote novaca kao publicista, kao novinar. Međutim, on je taj novac, to ima podataka, on je, rekli bismo onako, jednostavno masovno slao svoje obitelji, vraćajući onu ljubav koju su pružali oni prema njemu. Rekli ste, doktore Strčiću, Balota se uvijek vraćao u ovaj svoj seoski, skromni, siromašni dom iz ovdje, bliže okolice gdje je živio i radio i kasnije iz velikog svijeta. I stjeca okolnosti ga je tjerao u tu dešku, kako je on u jednom pismu ocu pisao. On je maturirao u Moravskoj, poslije Prvog svjetskog rata. Karakteristično je to da je odbio koristiti privilegiju, to što je morao biti u vojsci, bio je mobiliziran. Iza toga je upisao Filozofski fakultet u Zagrebu, slavistiku i filozofiju, i onda kasnije prešao na Filozofski fakultet u Beogradu. Međutim, te humanističke znanosti, slavistika, filozofija, jako su ga životno kasnije privlačile, ipak nisu bili u prvom planu. Krenuo je u Njemačku, Frankfurt na Mainu, gdje je polazio fakultet za ekonomske i društvene znanosti i tu je 23. godine diplomirao i doktorirao. Da preskočimo njegove prva zaposlenja, između ostalog kažem da je on zapravo vrlo rano počeo da se bavi pedagoško-obrazovnim poslom, tako između ostalog bio je profesor pomorske nautike u Bakru, ali kratko vrijeme. Zapravo ono što je bitno, a to je da je postao profesor pravnog fakulteta u Subotici i iza toga visoke ekonomsko-komercijalne škole u Beogradu. Tu mi moramo znati da je tada Istra okupirana po Italiji, da je Karađorđević Beograd Raparskim ugovorom skoro prepustio Istru Italiji, te da je to bila jedna fantastična afirmacija našeg domaćeg šćava Hrvata iz Istre i u stranome svijetu. U toku rata, odmah 41. on je osjetio opasnost i pobjegao iz Beograda. Prebacio se na otok Krk gdje je imao jednu kuću, jer već smo spomenuli da je njegov otac bio odličan ribar, pa je prenio tu ljubav i na Mirkovića i tamo se je bavio ribarenjem. Ali nije mogao izbjeći pažnje italijanskog okupatora, kojom je upao u oči odmah Mirković kao istaknuti pjesni hrvatski sveučilišni profesor, uhapšen je i promijenio je nekoliko zatvora.
Jednim sretnim slučajem on se uspio izvući. 1944. godine je prešao na slobodni teritorij NOP-a, uključio se kao ekonomski ekspert u obnovu druge Jugoslavije i kao takav je sudjelovao u različitim komisijama, bilo kao pomoćnik ministra za ekonomske poslove ili za planiranje tadašnje nove Jugoslavije, ili kao ekspert pri Ujedinjenim nacijama, a vrlo aktivno je sudjelovao i na sjednicama ministara vanjskih poslova u Londonu i na primjer Pariške mirovne konferencije gdje se odlučivalo o daljnjoj sudbini baš njegove Istre. O granicama. O granicama hrvatskim i slovenskim prema Italiji. Tu je njegov doprinos zaista neprocjenjiv. To se zna da je takav i bio. Odmah poslije rata, negdje 1947. godine, čim se je počela Jugoslavenska akademija obnavljati, današnja Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Mirković je postao i član te akademije, redoviti član, akademik, a neko vrijeme je bio i glavni tajnik akademije. U međuvremenu je postao i profesor na Visokoj ekonomskoj komercijalnoj školi u Zagrebu, koja je prerasla ekonomski fakultet i redovni profesor. Dakle, to je njegov životni put, onaj školski radni. Još malo pa sam u autobusu. Nekad sam išao sa Rijeke pješke u Pulu. Znam okuke divlje i lijepe Liburnije. Svaka me okuka pozdravlja. Svaku dragu gutam očima i srcem. Sunce se nagnulo za goru. Sjene Učke dopire do pola kanala. Trabakuli se naginju punim jedrima po Večanjoj Trmuntani. Autobus sklizi po uglačanoj cesti uz vile, hotele, šumarke, drage i portiće. Svako mjesto, selo, draga, zavoj na cesti, jedno je sjećanje. A svako sjećanje je prošlost. Eto, prošli smo Volosko i Opatiju, Lovran, Iku, nacionalno naš najkompaktniji kraj u Istri, najkulturniji i najnapredniji. Sjećanja se nižu na borbe, ljude i rad. Nalazimo se u Puli, u naučnoj biblioteci, centru, jednom od glavnih centara kulture i znanosti cijelog područja Istre. Naučna biblioteka je jedna u Puli, jedna od najbogatijih biblioteka uopće u Republici Hrvatskoj, što se relativno malo zna. Činjenica je da se upravo ovdje, u ovom tom središtu kulture Istre i znanosti, nalazi i jedan dio, najveći dio ostavštine akademika Mije Mirkovića, pa se nalazimo evo u sobi gdje je zasuvan i dio njegove biblioteke, a također imam čast da sjedim za stolom pokojnog akademika Mije Mirkovića, još čuvenijeg Mate Balote. Ovom prigodom osvrnuo bi se na njegova povijesna djela koja se odnose uglavnom na 19. i 20. stoljeće. Pa bih istaknuo da, pored toga što on ima i nekoliko znamenitih i kapitalnih ostvarenja iz starije povijesti, opće povijesti evropske, posebno hrvatske i istarske, a to mislim ovdje na njegovo voluminozno djelo o Matiju Vlačiću i Liriku, ovdje spominjem da je on već 30. godina
počeo obraćati znatniju pažnju i na razdoblje 19. i 20. stoljeća. Zapravo, on je u početku 20. godina objavio prikaz Spinčićeve priloga u knjizi Grubera Povijest Istre, u kojem je znameniti hrvatski narodni preporoditelj Istre, Vjekoslav Spinčić, dao svoje viđenje hrvatskog narodnog preporoda. Mijo Mirković je negativno ocijenio i tu knjigu i taj prilog Spinčića, smatrajući da nisu narodni preporoditelji proveli u život ono što je narod očekivao od njih. Bio je to mladi Mijo Mirković, to je generacija koja je morala pred fašizmom pobjeći iz Istre i postavljala je u emigraciji u tom strahovitom valu egzodusa u kraljevine SHS pitanja kamo ste nas doveli vi, naši očevi i djedovi, vi narodni preporoditelji. Naravno, Mijo Mirković nije imao pravo u tom trenutku. On je 60. godina našega vijeka promijenio svoje mišljenje. U svojim radovima o narodnom preporodu on je dao veliko priznanje narodnim preporoditeljima na čelu sa biskupom Dobrilom, Laginjem, Spinčićem i ostalim. U zrelijim godinama i sam na temelju zrelog iskustva on je ocijenio da su narodni preporoditelji dali maksimum što su mogli u datoj situaciji. U tom vidu treba posmatrati i njegove druge radove, od kojih su dva kapitalna, kao što je, na primjer, Stara Pazinska gimnazija i Puna je Pula. Tako i Stara Pazinska gimnazija i Puna je Pula i neki drugi njegovi radovi, pogotovo iz oblasti narodnog preporoda iz 19. stoljeća, prepuni su emocija. On sav je u tim ljudima koji nose taj narodni preporod. On uživa u tom razvoju hrvatskog dijela Istre, u afirmaciji Hrvata, tog nekadašnjeg šćava. On je sav pun želje da doprinese tome razvoju. On je i kritičan prema nekim pojavama, ali on je sa svojim umjetničkim nervom pridonosi da te suhoparne materijali, arhivski materijali postanu pristupačni i široj publici, a ne samo uskoj znanstvenoj i stručnoj javnosti. Stara Pazinska gimnazija i Puna je Pula, to su prekrasne umjetničke skice, ali i sa dubokim poznavanjem povijesnih činjenica prikazanih na jedan osebujan način, kao što je i veliki Mijo Mirković, odnosno još veći Mate Balota, u stvarnosti i bio. Mi historičari rado se služimo tim materijalima, vrlo dobro razlikujemo ono što je umjetnička vrijednost u tom dijelu od onoga što ostaje trajna svojina znanosti u nas. Oni su znatan doprinos sa boljem znanju o prošlosti Pule i Pazina, pogotovo evo o toj Pazinskoj gimnaziji gdje je proveo nekoliko godina Mijo Mirković u svojim mladenačkim danima. Sam Mijo Mirković je bio vezan i uz Pulu. On je dolazio vrlo često ovdje. Jedan je od osnivača i više ekonomske škole. Također, djelovao je na osnivanju i odjela pedagoškog fakulteta iz Rijeke. Dakle, usmjerio je svoje vitalne sposobnosti i kao znanstveni radnik, i kao akademik, i kao posebno u doba dok je bio glavni tajnik akademije, da se i posebna jedinica akademijina osnuje u Puli, pa i danas djeluje kao dio Zavoda za povijesne i društvene istraživanja u Rijeci. Za snimanje emisije o Mirkoviću Baloti izabrali smo ambijent njegovog rodnog Raklja, premda većina njegovih radova naravno nije nastala ovdje, ali ovo njegovo lijepo rodno mjesto nekako potiče na razgovor o njegovu pjesništu koje je vezano upravo uz Istru i Rakljski kraj. Njegove pjesme danas se uče u školama, one su nekako ukorijenjene među ovim ljudima. Balota je, navodno, prvu pjesmu napisao već sa 9 godina i tada je to krenulo. Da, postoje dokumenti
koji govori o tome. On je napisao jednu pjesmu koja govori o borbi ribara Rakaljskih i njegova oca sa jugom, i to upravo u novim lokalitetima od Kuja do Kalavojne. To je napisano dječački u epskom desetercu, ne, na nekakav narodni način, način Andrije Kačića Miošića. Ali možda mnogi Raktani ni danas ne znaju da je ta pjesma ušla u narodnu predaju. Tako da ipak Balota, tad su ga zvali Miho Gašpićev, da, tako, jeli? I oni i danas tu pjesmu znaju, ali možda ne znaju da je Mate Balota upravo autor te pjesme. To je ova pjesma Jugo? Ili ne, je to... To je pjesma koju kasnije on napravio drugu verziju, da, 1933. godine, a zove se Kuraj. Dakle, ovaj, hrabrost, jeli, tako, tih ribara. On je bio jako opčinjen zapravo tim samotnom činjenicom da su ti ribari iz tog Juga izašli. Jer bilo je to da kako je utjecaj tih junačkih pjesama, to su njemu bili junaci, jedno devetgodišnje djetetu. A možda nije neinteresantno reći da je to napisao 1907. godine. 1907. godine završava narodni preporod u Istri. To je slučajnost, ali možda nije loše spomenuti. 1930. godine počinje u Zagrebu izlaziti list Istra, to je bio tjednik. To su bili Istrani, Hrvati i Slovenci koji su bili u emigraciji u Jugoslaviji. I na poziv Ernesta Radetića, kasnije Ive Mihovilovića, Mate Balota počinje pisati pjesme. Neki kažu da su to pjesme bile po narudžbi, neki kažu da nije, da je on imao već tih pjesama prije, ali ipak je indikativno da se obično te pjesme pojavaju o Uskrsu, o Božiću, dakle o nekim prigodama, pa je postoje mogućnosti pa da su to bile naručene pjesme. Interesantno je to kako je nastao taj Mate Balota. Da, kako je došlo do toga. Da. U Hrvatskom listu u Puli, kad je došao Mate Balota, pisao je tamo jedan mrčanski učitelj, Istrijan, zvao se Benjamin Deprato, koji je umro u Trstu 1918. I Baloti se dopao taj junak Feltona koji se zvao Mate Balota. On je čak jedanput napisao da je to pravi švekovski tip, i to prije Hašeka. Da je to nasmijan jedan Istrijan, pogotovo još u austrijskom uniformi, i to mu se jako dopalo i tako je uzeo taj pseudonim. I 38. dolazi do Dragog kamena, jedine njegove zbirke. Imala je tada 43 pjesme, u drugom izdanju dodato još 5 pjesama, drugo izdanje je 1947. tiskano. I u trećem izdanju, 1959. dodata je još jedna pjesma, tako da je Dragi kamen zaokružen negdje sa 49 pjesama. Izvan te zbirke ostalo je još 12 pjesama koje nikad nisu ušle, jeli, u njegovu zbirku. Mate Balota je bio obrazovan čovjek, međutim, ne možemo reći da je on bio poeta doktus, dakle učeni pjesnik. On mnogo toga uzima iz tradicije hrvatske književnosti prošloga stoljeća. On je na neki način pučki pjesnik, folklorni pjesnik, a možemo reći da je znatno ambijentalno određen. On je Rakljanin, on je Istrijan, on je vezan za svoj zavičaj. I baš u vezi s tim, u njega nalazimo puno kampanelizma, sentimentalizma, jednog specifičnog humora koji je upravo specifičan za ovo područje Istre. Kad se pojavila ta knjiga, počeli su polemike i o njegovu jeziku. Naime, smatralo se da sve ono što je ispod crte Barban, Kanfanar, Kringa i Tinjan, da je to zapravo štokavsko područje, što je strašno razljutilo Balotu, i tako su se nastavili i do danas polemike o njegovu jeziku. Danas se 100% zna da je njegov jezik spada u ikavske, čakavske govore jugozapadne Istre i da ima dosta štokavskih infiltracija, ali svakako spada u čakavske jezike. On je sam uvijek sebe smatrao čakavcem. Što se tiče književnog konteksta, možemo ga svrstati i u čakavsko pjesništvo 20. stoljeća, i to one prve pjesnike koje se javljaju u zbirkama. Ne znam da li je poznato da je prva pjesma na čakavštini napisana 1906. godine, i to u Gradišću napisao gradišćanski Hrvat Mate Meršić Miloradić, a Balotina zbirka Dragi kamen je negdje četvrta ili peta po redu što se uopće pojavila u ovom stoljeću na čakavskom jeziku. Što dijeli Balotu od drugih čakavskih pjesnika, to je vrlo bitno. On divinizira svoj zavičaj. On je, kako bi rekao profesor Ivo Frangeš, on je
ljubavnik zemlje. Međutim, on to ne divinizira do mitologiziranja kako to radi Nazor. S druge strane, njegov humor se razlikuje od humora drugih čakavskih pjesnika. To je humor sa mjerom, njegova patetika je sa mjerom i dakako on se nekako bazira na tradicijama i usmjene književnosti i cijele one hrvatske tradicije od glagoljaša do zakašnjelog preporoda u Istri. Ali kad bismo ga smjestili u kontekst cjelokupne hrvatske književnosti, mogli bismo reći ovo. On jest specifičnost, ali je velik ili možda među najvećima upravo u čakavskom pjesništvu. To pjesništvo ima još jednu sociološku dimenziju. Ta dimenzija se odnosi na njegov utjecaj na sve istrijanske pjesnike, pa čak i do danas. Nalazimo se u prostorijama Fakulteta ekonomije i turizma u Puli, koji nosi ime doktora Mije Mirkovića. Recite, profesionalno djelovanje Mirkovićevo odvijalo se uglavnom na sveučilištu. Pa čim je obranio svoju doktorsku disertaciju koja je imala zanimljiv naslov o uzrocima gospodarske zaostalosti slavenskih naroda, obranio je u Frankfurtu na Majni, Mirković se vratio u zemlju, ali nažalost kao istarski izbjeglica u tadašnjoj državi SHS i pošao je trbuhom za kruhom od 29. godine pa sve do kraja njegova radnog vijeka kao sveučilišnog nastavnika do 1962. godine. On je praktički svake godine napisao po jedan ekonomski udžbenik. Od 30-ak tih radova on je 14 posvetio agrarnim problemima i tadašnje jugoslavenske privrede i kasnije, recimo čak i nekih drugih zemalja u svijetu. Poslije rata je od 45. godine stalno na ekonomsko-komercijalnoj visokoj školi u Zagrebu, odnosno današnjem ekonomskom fakultetu, gdje osniva katedru za ekonomiku narodnog gospodarstva, zapravo tada se to zvalo za gospodarski sustav FNRJ, Federativne Narodne Republike Jugoslavije, i radeći na toj katedri odgojio je faktički sve nas današnje ekonomiste i napisao još daljne brojne značajne radove. U međuvremenu relativno brzo primljen je za pravog člana Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti 1947. godine, gdje je 1958. postao i njezin glavni tajnik, na kojoj je dužnost bio 3 godine. Htio bih reći, ne smijem propustiti, da je u tom vremenu svoga rada u akademiji zaista napravio jedan, rekao bih, vrlo dragocjen poduhvat, a to je da je pokrenuo građu za gospodarsku povijest Hrvatske. I on je radeći na tomu animirao mnoštvo naših tadašnjih mladih ekonomista da obrađuju teme iz gospodarske prošlosti Hrvatske. Poslije je Mirković imao značajne neprilika pišući svoj udžbenik, najprije u vidu skripata, kasnije kao udžbenik uvodu u ekonomiku FNRJ, jer je zapravo kao pravi znanstveni radnik koji se kritički odnosio prema svemu što je bilo predmet njegova pisanja, vrlo smiono i hrabro pisao kritički o administrativnim mjerama tadašnjeg sustava, o prisilnom natjerivanju seljaka u zadruge, o promašenim investicijama, pa je zapravo došao na indeks u oficijelnoj politici. A kad je objavio uvod ekonomiku FNRJ, koji možda i ne bi usvjetao svjetlosti dana da mu dr. Dušan Čalić nije napisao predgovor. Da. Mislim da mu je to jedna velika i značajna zasluga. Ali čim je objavljen uvod ekonomiku FNRJ, odmah su počeli napad u ekonomskoj policiji u Beogradu. I čini se da je Mirković znanstvenik u sjeni pjesnika Balote. Kako ocjenjivači ocjenjuju njegov ekonomski opus? U svim njegovim radovima literalnim, Tijesna zemlja, Puna je Pula, Monografije, Stara pazinska gimnazija i tako dalje, mi zapravo stalno vidimo ekonomiju. On vrlo lucidno slika to vrijeme, to doba, tu ekonomsku strukturu Istre. Nadalje, u Dragom kamenu, za koji se obično kaže da je to zbirka čakavskih stihova, da, ali zapravo, po mom sudu, to je oda težačkom radu i siromašnim ljudima. Dakle, ipak, da, zapravo na terenu ekonomije.
O Mirkoviću se puno pisalo jer njegova ekonomska misao je zapravo neka vrst evergreena. Jako je malo toga što biste vi i danas kad čitate nakon 50 godina mogli reći, a to je pase. Da, toliko da. Je Mirković aktualan i toliko poučan za ekonomsku politiku svake zemlje, a pogotovo mislim za područje Hrvatske. Cijeli taj korpus životni Mirkovića uvršava u vrh Hrvata Istre. Ako ga rangiramo za 19. stoljeće, onda na prvom mjestu je bez sumnje Juraj Dobrila, porečko-puljski, koparsko-tršćanski biskup. Ako stavimo kao na razdjelnici 19. stoljeća doktora Matka Raginju, koji je prvi Hrvat koji je bio hrvatski ban, onda je odmah iza njih u 20. stoljeću, a time i najznačajniji Hrvat iz 20. stoljeća, bez sumnje je Mijo Mirković ili Mate Balota. Po svemu što je Mijo Mirković Mate Balota bio, po onome što je napisao i učinio za Istru i u Istri, može se reći bio je osoba nesvakidašnje veličine. U počast dijelu znanstvenika Mirkovića i pjesnika Balote, u njegovu rodnom mjestu održavaju se susreti na Dragom kamenu. Tako se njegovo djelo stalno izučava i provjerava, a može li se poželjeti više? Vodica sunca i vina crlenega i mora velikoga juga teple krvi. Kad ulika urodi, to dar na nje od Boga. Kad loza nam ponese, na svitu mi smo prvi. We are the children of the sun like a red wine. Spacious sea with the southern veins. Olive's fruit like a God's gift from above. Kad loza nam ponese, na svitu mi smo prvi. And all shining silver or gold that may be found can compare to our gorgeous and our karst. It's to this bedrock heart that our life is bound. It's here where we spent our youthful life.